Sa te strane je vrlo važno da smo u vremenu ove pandemije COVID-19 pružili ruku potpore Bosni i Hercegovini, da cijenimo napore koji se ovdje čine kako bi se maksimalno zaštitili ljudi u zdravstvenom pogledu od ove pošasti koja je pogodila cijeli svijet, ali i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovini. Također, glede pitanja nezakonitih migracija, ja sam ponovio naš jasan stav, to je da moramo surađivati po pitanju sprječavanja nezakonitih migracija. Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju granicu dugu više od 1000 km, imamo prirodne granice, dakle rijeke između dvije zemlje, ali isto tako imamo i ono što se zove zelenom granicom, dakle područjem preko kojeg sva infrastrukturna pitanja, kvalitetnije prometne povezanosti i naravno povećati suradnju u području energetike. S te strane primjeri koje je naveo predsjedatelj Vijeća ministara, a to je nedavno zajednički otvoren most kod Svilaja, predstavlja sjajan primjer odlične suradnje uz potporu europskih sredstava na koridoru 5C, dakle od Budimpešte preko Osijeka i Sarajeva do Ploča. Ta žila kucavica, europski koridor, omogućit će bolju povezanost, veću trgovinsku razmjeru, veće gospodarske tijekove i naravno i turizam. I zato smatramo da treba poduprijeti Bosnu i Hercegovinu da dovrši svoj dio koridora 5C. Hrvatska, kao što znate, u ovom trenutku dovršava svoju dionicu od Osijeka prema Belom Manastiru i od Belog Manastira.